Evo. Jeste li gledali Don't Look Up? Da, gledao sam Don't Look Up. Kakav je vaš dojam? Dva puta sam gledao, prvi put sam, jučer sa ženom. Kakav je vaš dojam film? Kakav je dojam film? Sigurno nije impresivan, kao što je netko rekao ovih dana, jer kome je impresivan, taj nema pojma o kinematografiji, ali je zabavan, smiješan je. I naravno, vidio sam da je netko komentirao da film ukazuje na monstruoznost medija. Ha, više politike nego medija. Znači, najveća budala u tom filmu je američka predsjednica, njezin sin, koji je šef njezinog personala, chief of staff, i drugi političari i generali, a novinari su prikazani kao primijenjeni cinici. Na kraju se Cate Blanchett i napije. Od jada, ali pokazuje jednu ljudsku crtu. A vidjeli ste kako je završila Meryl Streep. Predsjednica Orlean. To prezime nije slučajno iz ovog scenarija. Ivana Orleanska, koja je pojela zuba tortizma. Dakle, bilo je budalo do kraja. Zabavan film, ako se hoćeš nasmijati, super. Ali nije impresivno.